Dragi naši gledatelji, draga braće i sestre, pozdravljamo vas na proučavanju subotne lekcije za subotu 3. kolovoza. Lekcija je peta po redu i nosi naslov Postarajte se. Taj je izraz iz ovog uvodnog stiha iz druge Petrove, prve glave 10. stih koji kaže Stoga braćo, to vremnije nastojte učvrstiti svoj poziv i izabranje, jer ako to činite neće da nikada pasti. Da, pišem tu u biblijskom komentaru. Oni koji su istinski obraćeni, krštenjem se zahranjuju s Kristom kao što je On bio položen u grob, a iz vodenog groba ustaju kao što je On uskresnuo iz groba, da bi živjeli novim životom. Savjesnim i odanim pokoravanjem istini oni svoj poziv i svoj izbor utvrđuju. Mm -hmm. Idemo tu imamo nekoliko riječi koje se koriste da učvrstimo ili da utvrdimo, ili kao što kao, ovaj naslov da postaramo se. Mm -hmm. Znači da uložimo napor, da se mm -hmm. trudimo kako bi ovaj poziv i ovo je zabranjeno što smo tu što se spomenje učinili čvrstim i sigurnim. Tako je, znači ovdje se od nas traži nekakva uh -huh. akcija. Prelazimo na prvi blok pitanja, poziv na marljivost. Što treba biti najozbiljniji prioritet u našem kršćanskom životu? Vidimo već taj isti stih. Uh -huh. Da, pa znači, kažem tu apostol Pavo, kaže nam znači da učvrstimo taj poziv i da tada nećemo nikada posrnuti. Tako je. Pod pitanje, zašto ovo uključuje nošenje križa u našem osobnom iskustvu? Pa nošenje križa nije što, nešto ugodno, ali vidimo, sami Isus rekao da onaj koji ne nosi križ i ne, ne slijedi ga, znači da on ga nije dostojan. I u komentaru nam se govori tome da, znači, mi smo pozvani da dostignemo određene standardi. Piše, svi koji žele dostići ovaj standard karaktera, morat će koristiti sredstva koje je Bog osigura za tu svrhu. Ako smo izabrani da nosimo Kristov jaram, da nosimo njegovo breme i pozvani smo da visoko uzdignemo njegov križ. Moramo biti marljivi kako bismo utvrdili svoj poziv i izbor. I kaže nam, svijet odbacuje i zanemaruje Boži zakon, ali kršćani su izabrani za posvećenje kroz poslušnost iz, istini. Izabrani su da nose križ ako žele nositi krunu. Tako je, znači ovdje nam se govori o marljivosti. Bog je nama dao poziv, mm -hmm. dao nam je smisao. E, naše da budemo u tome marljivi i kaže da ne tratimo vrijeme, da ne budemo neproduktivni, neučinkoviti, nego da nosimo marljivo te Kristov križ da bi mogli dostići taj Boži standard. Tako. Prelazimo na drugi blok. Hrvanje s Bogom. Pitanje pod A. Dok utvrđujemo svoj poziv i izbor kroz nadvladavanje nedostataka o svojom karakteru, kako trebamo slijediti primjer dan u Isusu kao sinu čovečem dok je bio na zemlji. Evo tu samo mm -hmm. kratko u pitanju, čak imamo i nekakvu definiciju što znači utvrđivati svoj poziv. Kroz navladavanje i dostataka o svom mm -hmm. karakteru. Da. I imamo zanimljiv, kada gledamo, razmišljamo o tome kakav i primjer nam je Isus ostavio. Znači kako je on živio ovdje na zemlji i što je on radio. Znači on je bio, kao što nam piše tu, on je bio veličanstvo neba. On je bio Bog. Mm -hmm. Međutim, ono što je vrlo zanimljivo kada čitamo njegovom životu, da se on jako puno molio. Znači, pri, pri, piše nam da je on sa se gore upućivao svom ocu božanske molitve, gdje se molio za svoje učenike, ali su tako se, kaže, puno molio i tražio Boga da ojače njegovu vlastitu dušu, da ga osnaži za dužnost i iskušenja sutrašnjeg dana. Piše nam Hebrejima da je on snažnim vapajem i suzama molitve i prošnje prinosio Bogu. Piše da je meći bio i uslišan zbog svoje pogobojaznosti piše da je iz onoga što je pretrpio, naučio se poslušnosti. Tako je. I molitva je to jedino sredstvo s kojim mi možemo biti povezani s Bogom i ona je ključna za naš duhovni mm -hmm. život. I tu još malo više u B pitanju nas pita, objasnite rezultat ove vrste snažnog života molitve. Pa mislim, nastavno gledati tome kakav je Isus život vodio. Znači, iako je on bio bog, znači on je dalje imao veliku potrebu, znači on je dalje molio kao što smo govorili i kasnije kada gledamo kakvi su bili njegovi učenici, tu imamo ovaj, jedan događaj iz dijela gdje su Petar i Ivan propovjedali da su se svi ljudi začudili kako su oni tako mudri, tako mudro govore, tako hrabro, a s obzirom da su neobrazoveni, kao što kažu priprosti no. ljudi, da su se čudili. I onda su prepoznali što? Da su oni bili s Isusom. Znači vidjeli su ono istu, onu snagu koju je Isus imao. Tu povezanost. Da. Znači i uh -huh. oni na taj način zračili tom božanskom snagom. Tako je. Znači ta povezanost koju Isus imao sa Otcem kroz molitvu, to se i nama obećaje ako, znači, ako budemo slijedili uh -huh. njegov primjer. Da, pišemo ovaj drugi dio primjebe o Isusu da je kao čovjek ponizno se obraćao o prijestolju, sve dok ono što je ljudsko u njemu nije bilo napunjeno nebeskom strujom, koja je povezivala ljudsko s božanskim. Primivši život od Boga, davo je život ljudima. I mi ovdje govorimo o Isusu koji je bio Bog, ali vidimo da je isto iskustvo su imali mm -hmm. i učenici koji su bili obični ljudi kao i mi. Znači, I oni su činili čuda, uskršavali ljude, tako da to može biti i naše iskustvo. Naše iskustvo, tako je. E sad idemo na sljedeću važnu točku. Ustrenji u vjeri. Govorili smo da trebamo biti marljivi, trebamo biti mm -hmm. u neprestano povezani sa Bogom. I što nam sad govori o, o ovaj treći blok? Što se događa kad god prestanemo biti marljivi u čvršćivanju našeg poziva i izbora? Da. Evo, u nam se govori što se događa ako pravednik prestane živjeti pravedno. Mm -hmm. Piše ako se on pouzda u svoju pravednost te počini bezakonje što će se dogoditi da sva pravednost njegova neće se više spominjati nego će umreti s bezakonja svojega što ga je počinio znači imamo vrlo neki način jasno dana pravila isto kao što se grijesi neće spominjati ako prihvatimo kristu pravednosti ako se pokajemo isto tako se i ono, ova pravednost koju su možda imali se neće spominjati ako napustimo Božji put. Tako je. Ako mi popustimo molitvi, više nećemo biti povezani sa Bogom i onda ćemo se puzeti u našu vlastitu pravednost. Imamo tu jedan primjer, zanimljivi u primjedbi, o kome se radi. Da, znači tu je spomenut primjer Davida, koji je znači bio, kao što je napisano da je bio čovjek po Božjem srcu, Međutim, vidimo kad je on zgriješio po pitanju ili žena ili nadamno, po pitanju kad je na neki način aktivno sudjelo u ubojstvu svojeg e, vojskovođe, znači da ga je Bog kaznio, je. znači da je bilo skoro, da on je on zapravo blizu smrti, ali znači on se pokajao i zbog toga je bio preživio, ali pišem tu da je ovo dokaz budućim generacijama da Bog nikoga neće opravdati u kršenju njegovih zapovjedi. I piše, kada se pravednici odvrate od svoje pravednosti i čine zlo, Njihova prijašnja pravednost neće ih spasti od gnjeva pravednog i svetog Boga. Tako. Imamo isto primjero u Bibliji gdje znači blizu Davida Šalbu koji je bio izabran, od izabran od Boga. Boga, koji je prorokovao ali kad se s vremenom odvratio od Boga znači završi je da. kako je završio. Upravo na tome kažeš ova rečenica. Sve to pismo jasno kaže da i oni koji su jednom upoznali pus života i raduju se istini nisu pošteđeni opasnosti da se otuđe mm -hmm. i zgube. Stoga je neophodno najlučnije svakodnevno obraćanje Bogu, ova molica koju smo spominjali i ta da. ustrajnost u tome. Da. I ono što bi sam još spomenuo da da je vrlo opasno ako mi imamo dru dru drugačije mišljenje, ako smatramo da zato što smo sad pravedni da onda možemo raditi što kako God piše da svi oni koji podržavaju učenje da oni koji su u milosti jednom izabrani, da zaovijek ostaju u toj milosti, znači da oni uh -huh. govore onome što je Bog kaže. Tako je. Pitanje pod B. Nasuprot tome, opišite kakav bi trebao biti naš stav te zašto moramo sačuvati uključnu istinu u našem umu? Pa evo imamo drugi stih iz Ezekijela gdje se govori o suprotnom slučaju. Znači ako uh -huh. zlotvornik, ako znači grešnik, se odvrati od svojih grijeha, da se što ih počinio i kaže, stane držati sve Božje odredbe, odredbe, čini pravicu i pravdu, će zacijelo živjeti i neće umrijeti. I ono što smo mi pozvani, što se tu i u Korinčanima govori, da ovo evanđelje koje smo primili, da u njemu čvrsto i stojimo. Mm -hmm. Znači da konstantno stojimo, da se na taj način po njemu ispašavamo. Tako dakle. Prelazimo na četvrti blok koji nosi naslov Izabrani kroz naše odluke. Pitanje pod A. Ako se pridržavamo uvjeta pod kojima osiguravamo svoj poziv i izbor, kakav će biti rezultat? Opet imamo isti stih. Mm -hmm. Da, imamo ovaj sam kraj okay. ovog stiha ključnog koji kaže da nikada nećemo posrnuti. Znači to je jedno, mislim, obećanje i ohrabrenje. Znači ako ovako budemo napredovali, Bog će nam pomoći da, da ne Tako. posrnemo. Tako je, jer kaže, to je zapovjed i obećanje i znamo da Bog što god traži od nas, on nam omogućava mm -hmm. i sredstva da to možemo ispuniti. Da. Pitanje pod B. Kako je izbor milosti kroz našu moć odabira prikazan u životima Jakova i Ezava? Da, pa ovo je, znači, sad rekao bih ključna stavka u dakle. ovom bloku pitanja, znači, do kako dolazi mm -hmm. do tog rezultata. Znači, mm -hmm. tu se u nekim stihama se govori da je po preznanju Boga oca znači da mi dolazimo nekada do, do spošenja. Ali ono što je, mislim, vrlo bitno da znači, razumijemo da tu nema nikakvog predodređenja Tako. prema čemu su svi ljudi određeni kako će završiti I... već je to do osobne odluke. Mm. Piše nam u primbi, upravo u slučaju Ezava i Jakova da su oni primili istu spoznaju u Bogu da su obojice imali slobodu da slijede njegove zapovjedi i prime njegovu milost. Ali nisu obojice odlučila to činiti. Dva brata su hodile različitim putovima koji su se nastavili sve više i više razilaziti. Oni su zapravo jako zanimljiv primjer jer su braća blizanci, znači isti roditelji mm. odrasli u istim uvjetima, isto vrijeme, sa istim mogućnostima, a potpuno drugačije odluke su donijeli mm. u svojim srcu. Da, kažem, tu nema predodređenja, osim osobne odluke zbog koje svatko može propasti. I apostol Pavel nam kaže, Znači, ima li u Bogu nepravda zbog toga što je, da on određuje, kažem, nipošto. Bog je taj koji, znači, svakome daje slobodnu volju i zapravo, naša odluka, uh -huh. hoćemo na kraju mi biti među izabranima ili tako. ne. Bog nam nudi svoju milost svima, a naša odluka je tako koja igra ključnu ulogu da. U tome. I zadnji blok pitanja, držeći se pobjednika, kako apostol Pavo opisuje svoj hod prema savršenstvu? Vidimo, zanimljivo, apostol kaže, nisam još, ne kao sam mm -hmm. već dostigao, znači još, mm -hmm. nego, to nego težim. Znači, to mm -hmm. je proces. to je proces, ali ono što je ključno, rekao bih, da ovom, on, on kaže samo jedno, zaboravljam ono što je iza mene, mm -hmm. a sežem za ono što je predavno. Znači, to je ono što je ključno da ne možemo znati, ne možemo reći da smo mi to uvijek dostigli, ali možemo znati da mi napredujemo, da mm -hmm. idemo prema tome i znači tim napredovanjem možemo biti sigurni da ćemo konačno to i dostići. I, I sigurno da ne trebamo gledati na prošle, bilo uspjehe ili mm -hmm. neuspjehe. Znači, ne no. gledati na to, nego razmišljati o onome što je pred nama. Pitanje pod B. Zašto znamo da je pobjeda moguća u Kristu? Pa, imamo puno obećanja u Bibliji koje nam to govori i u Filiptenim Apostol kaže da je Bog taj koji je započeo ovo dijelu u nama i da će on sigurno i dovršiti Tako do dana Isusa Krista i također nam piše u Judi da je on taj ko nas može očuvati od pada i da nas može bez prijekone postaviti pred slavu svoju u radost. Znači, Bog je taj koji koje da pro to nam, nam mm -hmm. omogućava, koje nam pomaže da ne gledamo iza, već da konstantno napridemo i konačno da to i dostignemo. Imamo vrlo jasno obećanje u njegovoj riječi. Kažem, nam zadnji dio primjedbe za dobiti nebo možemo samo ako se cijelom svojom dušom potpuno povežemo s Kristom, oslanjući se samo na njega, mm -hmm. raskidajući svaku vezu sa svijetom i njegovim zavodljivim prijevarama i privlačnostima. U tom cilju moramo biti spremni na duhovnu suradnju s nebeskim silama. Znači da. nikako našom snagom. Znači ova lekcija nam govori onome što bi mi trebali napraviti. Mm -hmm. Kaže postarajte se, budite mm -hmm. marljivi, ali to ne znači da mi našom snagom možemo to postići. To je, to je Boži dijelo u nama. Da. I mislim da bih to istaknuo upravo mm -hmm. neko kao glavnu misao Da ovdje može nam se upravo činiti to da mi se trebamo postarati, mi se trebamo potvrditi, potruditi kako bismo mm -hmm. učvrstili ovaj poziv i kako bismo uspjeli u tome. A vidimo, nije to zapravo, nego mi trebamo biti čvrsti u toj odluci koja, je. koja je. zapravo odlučuje kakav će biti ishod. Prvo mi, trebamo što... odlučiti, da. znači da. mi smo ti koji odlučimo želimo li slijediti Krista i je. onda nakon što odlučimo trebamo u tome biti Tako je. izdržljivi. Da. I trebamo je ono onome što je glavno, koji je naš glavni alat, je ta molitva da svaki dan budemo mm -hmm. pomoću nje povezani sa Bogom. Da. Tu u ovom zadnjem bloku smo, se kratko govorili, primjer tom procesu, piše znači da tu se korak po korak penjamo po tim znači, ljestvama, piše da svi oni koji žele pobjediti moraju se čvrsto držati Krista. Nikada ne smiju gledati natrag, već svoj pogled stalno treba upravljati gore, razvijajući vrlinu za vrlinom. Osobna budnost i stalni oprez predstavljaju uvjet sigurnosti. Da, tako je. I moja želja je molitve na krvog poručavanja da se držimo za ove obećanja koje smo dobili, mm -hmm. da sve što se od nas traži, da to s Božju pomoć možemo ispuniti i da ostanemo uvijek povezani s njim kroz molitvu. Amen. Amen.